Domaćin četvrti Hospital Daysa, IN2, i ove je godine okupio vodeće zdravstvene i informatičke stručnjake te one s područja farmacije, kako bi se raspravljalo o aktualnim temama s područja zdravstva i razmjenjivala iskustva. Ovogodišnja konferencija bogatija je sadržajem no ikada, a imala je i rekordan broj sudionika. Evo, ja moram reći da sam prvi puta i da sam zaista impresioniran. Vrlo profesionalno, odaziv vrlo veliki, teme izuzetno zanimljive. I think it's very interesting all the things we are talking about the European funds and these kinds of things, how we can change the way of managing the hospitals is very interesting in general. Meni je ovo, nažalost, moram se sramiti i reći da mi je ovo prvi puta, ali do nedavno sam bio jedan obični liječnik koji je svoje vrijeme volio provoditi u operacijskoj sali, a ne na raznim dejsima. Ali moram reći da me oduševljava da je po sastavu ljudi ovdje, po broju stručnjaka, po publici, po onome što se čuje, a još više po onome što se poslije može u ovim hodnicima, u pauzama uspostaviti kontakte, komentirati. Mislim da je ideja fantastična i obećajem vam da ću doći i iduće godine. Na okruglim stolovima panelisti su žustro zastupali svoje ideje, no svi su složni u jednome. Komunikacija je ključ. Ono što sam ja na svom slajdu rekla, komunikacija je jako, jako važna i bez komunikacije se ne može dalje, a uz dobru komunikaciju, uz diskusiju, uz ako treba i svađanje i raspravljanje i iznošenje argumentacije za i protiv, mislim da se svaka stvar može kvalitetnije i bolje napraviti. Ako vi nemate mjesto dijaloga, znanosti, industrije, vlade, struke i tako dalje, o najvažnijim stvarima koje se događaju, bez tog dijaloga ne nastaje kemija iz koje nastaje biologija. Ovo je način na koji treba multidisciplinarno. To je moj pristup bio u medicini, u kirurgiji, da imamo zajedno sve one koji se bave pacijentom, a ne ja kao kirurgiji, ja zapravo govorim svoj pogled, nego učim od onih koji su i lijevo i desno od mene i od patologa i učim i od radiologa i tako dalje. Ona je uvijek vrlo dobro organizirana, omogućuje vrlo žustre rasprave, jer bez toga i nema nekakvog pomaka. Jer ako svi kažu da sve što radimo je super i dobro, onda uvijek stojimo na istom mjestu, a znamo dobro da to je daleko od realnosti. Pauze između predavanja sudionici su iskoristili za razgledavanje novih IT rješenja i tehnoloških dostignuća. It's important to have these kind of congresses. It's important from a country perspective to work on getting the relations to the vendors and the health institutions and setting the agenda and kind of motivate that cooperation, because that's of course key to implementing a thing like e-health on a national level. You need everybody to be involved. You need to work with the vendors and suppliers of the system. You need to work with clinics and hospitals and elderly care facilities for that matter. Jako sam zadovoljan time što sam video, jer je vrlo jasno da se kroz, pretpostavljam, iz godine u godinu ovdje formirala jedna zajednica koja uspeva da sve bolje gradi nekakav dijalog i praktično Hospital Days vjerojatno postaju forum koji je ključan za Hrvatsku, a kao što vidimo dobija i regionalni značaj. Ja mislim da je to nešto što je vrlo korisno, što treba nastaviti, što treba stvoriti nekakvu tradiciju, privući ljude iz regije, znači ne samo iz Hrvatske, jer na koncu mi kao Hrvatska smo prilično mali na mapi zdravstvenog nekakvog sektora i treba zapravo privući ljude iz regije, dobiti više znanja, dobiti više nekakvih iskustava, podijeliti taj nekakav know-how i zapravo u konačnici napraviti nešto bolje u Hrvatskoj. Razmjena mišljenja koje se tu rade ne samo za vrijeme govornica ili okruglih panela stolova, nego i za vrijeme kave ili ručka. To je nešto što je izrazito bitno, da se svi stručnjaci i svi znalci o upravljanju sustavom zdravstva, naročito u informatici, imaju ovakav forum za razmjenu znanja i iskustva.
I believe that having hospital days in the country and maybe as a regional hub is of foundational importance because practitioners can share good practices. Vendors can come and showcase what is working elsewhere, what is working in the country, and what is in the pipeline for the future. So we are very, very grateful that IN2 has been organizing this. We hope that it goes farther in the future. We want to continue participate as Microsoft. Personally, it's the first time that I've joined, but the team has been here before, and we see it growing. So it's exciting, it's empowering, and at the end, Hospital Day for me means looking at new ways of working to empower people to achieve more in health and everywhere. Konstruktivne rasprave, zanimljive ideje i razmjena iskustava. 4. Hospital Daysi postavili su nove standarde. Vidimo se dogodine.